Šta je samopoštovanje? Samopoštovanje je stav koji imamo o sebi. U slučaju zdravog samopoštovanja osjećamo se pozitivno prema sebi i životu općenito. Samopoštovanje nam daje mogućnost da se na bolji način nosimo sa životnim nedaćama. U slučaju niskog samopoštovanja osjećamo se negativno prema sebi i životu općenito, te smo kritični prema svemu. Nisko samopoštovanje nam oduzima mogućnost da se na zdravi i ispravan način nosimo sa problemima koji su neminovni dio života, jer na svijet gledamo kroz mrenu nesigurnosti. Što uzrokuje nisko samopoštovanje? Nisko samopoštovanje često počinje u djetinjstvu. Učitelji, prijatelji, porodica, roditelji, pa čak i mediji koji nam konstantno govore kakvi smo. Na neki način oblikuju našu svijest, pogotovo u mlađim godinama. Iz nekog razloga ono što ostane sa nama su isključivo negativne poruke. Možda si u djetinjstvu mislila da ne možeš dorasti očekivanjima koje ti okolina postavlja ili svojim očekivanjima i to je ostalo navika. Na koji način nisko samopoštovanje utječe na nas? Ako ti je samopoštovanje nisko, ti ćeš izbjegavati ljude i nepoznate situacije. Krićeš se od ovih socijalnih grupa i prestaćeš žudjeti za novim iskustvima, samim tim ograničiti svoj rast i sreću. Dugoročna primjena ovih mehanizama odbrane je jako štetna, jer ćeš izbjegavanjem novih situacija uskratiti sebi mogućnost da promijeniš sliku o sebi. Ukratko, osoba sa niskim samopouzdanjem misli da nije dovoljno dobra. Zbog toga izbjegava život, što ojačava negativnu sliku o sebi i tako u nedogled. Kako popraviti nisko samopoštovanje? Osvijesti negativne misli koje imaš prema sebi. Pokušaj zapisati sve kritike koje upućuješ prema sebi. Preispitaj jesu li ta vjerovanja istinita. Naprimjer, možda si zapisala da si glupa, pa pronađi barem 3 slučaje u kojima si nešto korisno i pametno uradila. Ovu vježbu ponovi što češće, s vremenom će negativna vjerovanja opasti. Otkrij u čemu si dobra, pronađi neke stvari koje dobro radiš i uživaj u njima bez razmišljanja. Razvij pozitivne veze. Okruži se ljudima koji te uzdižu, izbjegavaj ljude koji zbog svog niskog samopoštovanja spuštaju druge ljude. Nauči kako reći ne. Ljudi sa niskim samopoštovanjem imaju problem sa uspostavljanjem granica. Strah ih je da će njihovo ne uništiti vezu. Ono što ćeš otkriti je da ne omogućava zdrav i normalan odnos.